Što mislite o inicijativi, kako kažu u dijelu oporbe, o vraćanju pobačaja u Ustav? Je li pobačaj doista bio ikada dio Ustava i ili trebao biti na neki način eksplicitno spomenut? Ako ima išta gore od HDZ-ove korupcije, to je licemjerstvo, znači, hrvatske ljevice. Dakle, ta ista ekipa je prije 10 dana tvrdila, ili 15 dana, na odboru za Ustav da se ne smije raspisati niti jedan referendum dok se ne uvede cenzus za referendume, jer nema cenzusa kojeg smo ukinuli kada smo imali onaj referendum o pristupanju Europskoj uniji. I sada ti koji su tvrdili da se ni jedan referendum ne smije raspisati, sad oni zagovaraju referendum, ali za razliku od njih, dakle, ja podupirem svako referendumsko izjašnjavanje hrvatskih građana. Ako hrvatski građani nešto kažu na referendumu, onda to treba prihvatiti, ali u ostalom u ovom slučaju ja mislim da je Ustavni sud već svojom odlukom rekao u korist ovoga što oni zagovaraju. Dakle, donio je odluku da je zapravo pobačaj nešto što se treba omogućiti. Tako da, to bi bio referendum, dakle, koji ne bi ništa promijenio od onih koji su tvrdili da se referendum ne može raspisati jer je potrebno uvesti cenzus. A zamislite što oni poručuju. To je ista ekipa koja ima odnos prema referendumu kao HDZ. Oni bi referendum otežali, a ne liberalizirali. U zemlji koja ima najveći postotak potreban, znači, potpisa za skupiti, u zemlji koja ima nesređen popis birača, pa su nama rekli da u Hrvatskoj ima 3,68 milijuna birača, što znači da moramo skupiti 368 tisuća potpisa što smo skupili, oni, znači, bi sada još uveli i cenzus izlaska na referendum. Dakle, toliko o poštivanju volje naroda. A vidim sada s ljevice kritike bivšem predsjedniku vlade, sada predsjedniku države Milanoviću, da je trebao 2013. zaustaviti referendum o braku. Dragi ljudi, znate koja je poruka HDZ-a, SDP-a i ljevice? Vas se ne treba ništa pitati. Eventualno ste dobri da svako 4 godine izađete na izbore i glasujete za njih, a u ostalom vremenu, u ovom međuvremenu između dvaju izbora, budite kuco. To vam poručuje HDZ i ova ljevica koja se ne bavi stvarnim problemima. Znači, mi imamo sada inflaciju, imamo rast cijena, imamo naše građane u ogromnim egzistencijalnim problemima, imamo Zagreb pun smeća, bavimo se jednom klupicom. To su oni koji se predstavljaju kao alternativa HDZ-u. Dakle, mi se želimo baviti stvarnim problemima hrvatskih građana i nudit ćemo rješenja za te probleme.